Postulati koje inače prolaze na LinkedInu i kojih bi se trebali svakako pridržavati kako biste dosegli što veći broj pregleda. Ali nisu pregledi oni koji su najvažniji za vašu vidljivost na LinkedInu, nego angažman ili takozvani engagement, na koji način ili kako možete potaknuti vaše čitatelje da reagiraju. Uopće da li reagiraju, ako ne reagiraju, zbog čega je to? Tako, u ovoj seriji, nekoliko videa do 3 minute, s vama ću proći kroz nekoliko dobrih savjeta kako poboljšati svoju vidljivost na LinkedInu. Broj 1, govorit ću odmah o tome, broj 1, što je najvažnije za sebe, a inače se toga držim u poslovanju, a to je iskrenost. Iskrenost je mene najviše koštala inače na radnom mjestu, direktnost i iskrenost. Jako je teško osobi koja recimo možda nema dlake na jeziku, ali je više introvert, da neke stvari ne kaže kad ju nešto kopka, kad ju nešto smeta. Što god da vas smeta, što god vam se ne sviđa, ali nemojte to odmah napomenuti na trenutačnom radnom mjestu, nego na prošlim radnim mjestima, svakako iznesite na LinkedInu. Takvi personalni, osobni, znači doživljaji i mišljenja i pogotovo nešto iskreno, sigurno će potaknuti lavinu reakcija. A ako ne potakne, to možda može biti malo čudno, ali vjerujte da će s vremenom se ljudi svakako nadovezati na ono što ste rekli. Znači, broj 1, svakako iskrenost svuda, svako doba, svagdje, pa na uštrb možda nekad i ljudskih odnosa, ali najvažnije je uvijek imati čiste ruke, igrati pod navodnim znakovima sa čistim kartama, i uvijek biti iskren.